Ono što je posebnost adventa u Bečarskom šoru, odnosno adventa u Pleternici, je to da mi i dalje kao i prošle godine imamo jednu svoju pleterničku priču, da mi pokušavamo kroz sve manifestacije okupiti sve naše dionike, naše udruge, naše tvrtke i ustanove, da svi zajedno kreiramo, svi smo zajedno sjeli i dogovorili se oko ovog adventa. Zajedničkim snagama smo pripremili i pripremamo prostor i sadržaj i sve ono što će se događati, i to je ono što je naše temeljno, to je da mi kroz cijeli advent i sve naše manifestacije prvo radimo mrežu ovog našeg zajedništva, radimo to za naše ljude, a onda kad se naši ljudi uključeni dobro osjećaju, onda se nadamo tu pozitivnu vibru prenijeti na sve one goste koje će doći u Pleternicu. Kao i svake godine imamo program koji je baziran uglavnom na vikendu, dakle subotom druženje u adventskom Bečarskom šoru, nedjeljom paljenje svijeće i još niz drugih popratnih aktivnosti koje će popuniti ovaj 12. mjesec. Ono što je krovna tema još i od prošle godine posebno, a i pokušali smo to i protekle godine, je Bečarac. Mi se kao grad brendiramo kao grad Bečarca i upravo kroz niz aktivnosti, kroz uređenje grada, mogli ste vidjeti da radimo nekakve dodatne sadržaje gradu, pokušavamo svi suživjeti s našim Bečarcem, jer to je onaj krovni brend kroz koji i uređujemo grad i sve naše manifestacije prepletemo oko krovnog brenda Bečarca, kojim želimo postati prepoznatljivi ne samo u Slavoniji nego i šire. Pa evo, što se tiče samog adventa, ja ću zamoliti prvu kolegicu Jasnu Hofman iz javne ustanove Pleternica, koji su zaduženi za uređenje, da prezentira samo uređenje tog šora i cijelu ideju. Pa evo, kao i prošle godine, kada smo pokrenuli priču o adventu u Bečarskom šoru, nastavljamo ove godine isto tako. Želimo našim sugrađanima i posjetiteljima grada u to vrijeme do Šašća osigurati povratak u neka prošla vremena. Kroz naš Bečarski šor opet ćemo oživjeti nekadašnje slavonsko selo u božićnom ruhu sa svojim starim kućicama i širokim šorom kojim su nekad šetali naši bečari. Svaki detalj Bečarskog šora smo pomno osmislili kako bi mladim generacijama pružili mogućnost fotografiranja u za to predviđenim prostorima, ali i ono što je bitno, znači starijim generacijama vratili sjećanje u njihovo djetinjstvo. Pečarski šor će biti smješten kao i prošle godine, znači prostoru Segeca, nekadašnjeg Segeca, to je prostor znači između našeg gradskog trga i naše gradske tržnice. Što se tiče samog sadržaja svih ovih cijeli 11. i 12. mjesec, za sadržaj je odgovorna turistička zajednica grada Pleternice, pa evo molim gospođu Ivanu da nam ona prezentira taj dio. S obzirom da sam ja najsvježiji i najnoviji član ovog pleterničkog tima, evo ja ću iskoristiti priliku najprije se zahvaliti što gradu Pleternici na čelu sa gradonačelnicom gospođom Šarić, a pogotovo javnoj ustanovi na čelu sa kolegicom Jasnom, koji su zapravo idejni začetnici ovakvog koncepta adventa u Bečarskom šoru. Svakako moram spomenuti glavne i odgovorne koji su prošle godine najveći teret podnijeli, to su naši pleternički bečari Domagoj Katić i Mario Katić. Ove godine dio organizacije prelazi na turističku zajednicu grada Pleternice. Mi smo ponovno okupili sve gradske ustanove, dakle okupili smo udruge, ugostitelje, lovačka društva, ribička društva, vatrogasna društva, kulturno-umjetnička društva s područja grada Pleternice. Svi oni će biti uključeni u aktivnosti našeg adventa. Kratko ću proći samo kroz sadržaj, evo, spomenuli smo već svake nedjelje, dakle s početkom od 27.11. imamo paljenje adventskih svijeća na trgu Bečarca. U 15 sati, tri nedjelje za redom, imamo sadržaje za djecu, radi se o predstavama. Jedna predstava bit će održana 4.12. radi se o predstavi koje su organizirale djelatnici od našeg dječjeg vrtića Tratinčica, zove se Uspavani Sveti Nikola. Nakon toga 11.12. ponovno nam, kao i prošle godine, vilenjaci dolaze u Terapanoniku. 17.12. kao i svake godine do sad imamo božićni sajam. Malo smo ove godine pomaknuli termin da se sljubi s ovim aktivnostima koje će se održati u adventu. Tri subote za redom, 3., 10. i 17. imamo glazbeni program u sklopu adventa u Bečarskom šoru.
Prva subota, 3.12. svirat će nam Zlatna dolina. Tu smo okupili ribička društva koja će biti zadržana za dio ugostiteljske ponude. Također svaku adventsku subotu u Bečarskom šoru pratit će i božićni vlakić koji će polaziti ispred Tera Panonike. Druga subota, 10.12. lovačka društva će prezentirati svoj rad. Nastupit će nam tamburaški sastav Satir. Spomenula sam ovu sajmenu subotu, odnosno božićni sajam. Dakle, vatrogasna društva kojih stvarno na području grada Pleternice imamo mnogo. Udružili snage i prezentirat će nam svoj rad. A za glazbeni dio bit će zadužen tamburaški sastav 5 tambura. Također, već sam spomenuo, ali evo, naša kulturno-umjetnička društva bit će prisutna sve te tri adventske subote. 18.12. nedjelja mažoretkinje grada Pleternice će održati svoju božićnu priredbu s početkom u 18 sati koju, evo, nažalost, zbog korone prošle 2 godine nisu imale mogućnost održati. Priredba se zove Blista je blista je zvijezdo mala. Nakon toga jedna jako zanimljiva manifestacija, odnosno koncert od prošle godine, naziva Isus je Božić, koji će održati zbor mladih Lakrima zajedno sa svojim gostima. Evo, prošle godine su ga prvi put održali, stvarno bio je sjajan odaziv od strane publike, tako da nema razloga da se ne održi i ove. I evo, na kraju našeg adventa 31.12. već standardno Pleternički doček u podne. Ove godine za glazbeni dio programa bit će zadužen tamburaški sastav Bisernica. Spomenula sam dakle već božićni vlakić koji će biti aktivan svake subote, ali evo, klizalište kao i svake godine do sad, otvaramo ga 27.11. i na Trgu Bečarca bit će otvoreno sve do 8.1.2023. godine. I evo, na kraju ćemo zamolit ću predsjednika Kulturno-umjetničkog društva Orljava, gospodina Renata, da nam najavi koncert kojim ćemo zapravo otvoriti ovaj advent i da kaže zašto zapravo je to. Evo, ove godine, kao što vjerojatno znate ili ne znate, PUD slavi 45. godine postojanja. Točnije 23.10.77. je bila prva osnivačka skupština. Te smo povodom tog datuma i te obljetnice u dogovoru naravno sa gradom Peternicom, javnom ustanovom gradom Peternice i turističkom zajednicom, isplanirali koncert. Znači, na taj koncert smo pozvali, a ja bih rekao, jedno renomirani ansambl iz Zagreba, odnosno folklorni ansambl Markovac, gdje će on održati cjelovečerni koncert. Mi ćemo se predstaviti prije njih, znači na uvodu u tom koncertu, sa 4 točke. Dječja skupina će odraditi svoju 1 točku, muška pjevačka 1 točku i mi ćemo odraditi, ajmo to tako reći, 2 koreografije. Znači, 2 koreografije koje su, ajmo reći, bile nagrađivane, odnosno prošle godine smo s njima nastupili na državnoj smotri u Vinkovcima, to je Slavonija, i ove godine smo isto tako bili na državnoj smotri u Županji sa koreografiranim točkom Korduna. Evo, to je to. Ja bih ovom prilikom pozvao sve naše sugrađane da dođu da vide. Ipak rijetko kad imamo priliku takav ansambl Zagreba ugostiti ovdje, da će to biti prigoda i da, ajmo reći, poklon građanima, a i samom KUD Orljava. Evo, ništa još na kraju. Evo, zahvaljujem svima koji sudjeluju u organizaciji, od svih naših kulturno-umjetničkih društava, od naših udruga, ustanova. Svatko od njih će još imati zaseban program u svojim objektima, ali pozivam sve, evo, da se nađemo krovno u Bečarskom šoru, da popratimo rad svih onih koji su se zaista trudili pripremiti ovaj bogati program. Ja vjerujem da za svakog ima po nešto, pa evo, pozivam sve sugrađane i sve goste Pleternice da nam se pridrže i da nas podrže. Dakle, kruna adventa je zasigurno otvorenje Bečarca kojeg planiramo u sklopu Dana grada. To ćemo još zasebno najaviti točno vrijeme i kako će se odvijati, ali to je zapravo kruna svih ovih nastojanja da svi suživimo sa Bečarcom, da sve naše manifestacije, sve naše aktivnosti zapravo isprepletemo kroz Bečarac, a ono što je rezultat svih ovih nastojanja i rada je upravo Muzej Bečarca kojeg ćemo otvoriti, koji će, nadamo se, postati glavni okidač dolaska drugih struktura ljudi u Pleternicu s ciljem da oni ovdje dođu, da se ugodno osjećaju, a da onda borave u svim ovim objektima i na svim ovim manifestacijama koje smo zajednički organizirali.